cilj manifestacije je promovirati kulturnu baštinu svojih naroda, zavičaja i naći modele kako zaštititi od zaborava sve ono što je naša baština. Ponositi se time, a vrlo važno je da odziv mladih kroz sudjelovanje škola iz cijele federacije u stvari svake godine sve većim brojem potvrđuje da sve ono što mi danas njegujemo, što su prije nas njegovali, da ćemo imati i budućim pokoljenjima predati u zalog da oni nastave našim stopama i na taj način sačuvaju od zaborava sve ono što je vrijednost. Nekamo i ubijeno 20 vratara, tako da 32 na području ovog samostana su ubijeni ili odvedeni u neko. Obnova
naše crkve izvana završena je prošle godine po suvremenim dostignućima, a 58. godine s pročelja je izmenjen svaki treći blok. Svetohranište, radio Ante Stačević, kritičar kamera mu je to najbolje kipasko tijelo što je radio, množenje kukova u pustinji. I evo, crkva nikad nije dokraja dovršena. Postaje križnog puta radio je Rudi Lapaš, nakon toga je postao predavač u Zagrebu. Lijevo imamo grobove prvog biskupa Hercegovine, nakon onih srednjovjekovnih i graditelja ove crkve koji je zaslužan kao graditelj, ali još više organizirao spašavanje djece i još više utjecao na to da se primjenjuje kriterij izvrsnosti bez obzira na teškoće u kojima se živjelo. Tako da su zgradi poslali 36-7 mladih natara koje je opis kuda da donesu ne samo diplome, nego prasvjetnost iskustava i kultura. I gimnazija imala prije Drugog svjetskog rata 20 profesora, 15 doktora, 16 akademskih slikara. Imala je 5 klasovira i 8 klasovira i doktora muzikologije. Svako jutro su imali na stolu u zbornici 6 dnevnih listova. Sarajevo, Zagreb, Split, Beograd. Knjižnice neobično bogate, kabinet izvrsno opremljen. Godišnje primali 60-ak regija, što iz inozemstva, što iz studentstva. Samo 10-ak tisuća negativa trojice fratara amatera, inače do papirića sve je spašeno, uništeno, a u riznici ćemo vidjeti ipak nešto spašeno. Nisu ušli partizani u glavnu crkvenu ostavu, a drugo jer nije bilo crkava po selima, onda se Pribor za bogoštovlje čuvao u privatnim kućama. Tako da naša riznica ide u red onih uz Vojnicu, Kraljevu Sutjesku, iznenađujuće bogata i izvrsne imamo predmete bogoštovne, jer su htjeli nekako nadoknaditi ono što u prethodna vremena nisu omogućila da se uradi. Latinsku i doživam 3 izdanja. Prvo 1713. A ovo imamo mi treće jer je vrlo malo tih primjera. We'll be right back.